stranke iz opozicije, iz vladajuće većine zapravo su donijele zajedno, da tako kažem, deklaraciju gdje se osuđuje ruski napad na Ukrajinu i gdje se zapravo zalažemo da se sve vrati na diplomatsku razinu, poštivajući puni teritorijalni integritet Ukrajine, što je u ovom trenutku i najvažnije, i naravno tražimo da se Hrvatska također aktivno uključi kroz humanitarnu pomoć i kroz prihvat izbjeglica u, reći ću, to jedno rješavanje žarišne točke sada u svijetu. Kako sada vidite, sad je nešto jasno kako će biti američke sankcije, znamo kako su britanske, kako će biti od Europske unije. Jesu li dovoljno snažne, šalju li dovoljno? Ne, apsolutno ne šalju snažnu poruku Rusiji, dakle to je polovično. To je onako, pa jednom dijelu ću reći, nekorektno prema Ukrajini. Dakle, prvo su Ukrajinu ohrabrivali, naoružavali oružjem, a umjesto sada kada treba uvesti potpune sankcije Rusiji, dakle, te sankcije su parcijalne. I to nije dobra poruka. To definitivno nije dobra poruka. A i jedan moment, ako ste primijetili, da su Amerikanci preselili svoju ambasadu u zapadni dio Ukrajine, vam govori možda nešto više o tome. Dakle, vrlo licemjerno od Zapada. Sankcije su trebali biti potpune, sa zamrzavanjem svoje imovine, sa zapravo prekidom svih trgovačkih veza sa Rusijom. No, međutim, vjerojatno Zapad kao i mnogo puta do sada igra neku svoju igru i naravno da znamo da je jedan dio europskih zemalja, dakle, vezan za ruske energente, dakle, Nizozemska i Njemačka. I to je zapravo razlog da nisu donijete potpune sankcije, nego isključivo ciljene sankcije koje definitivno neće zaustaviti, dakle, osobu koja prezire liberalnu demokraciju, a to je Putin. A to je ujedno i poruka, dakle, i građanima, da tako kažemo, Europe i u Hrvatskoj, dakle, koji su onako stavljali razno različite Putine na pijedestale. Vidite što se događa. Dakle, kada se izgubi ono najvrijednije 20. i 21. stoljeća, to je liberalna demokracija. Da dobijete zapravo jednu osobu koja silom, koja mržnjom zapravo kreće osvajanje nekih političkih ciljeva. Ali ja definitivno očekujem da će Europa i Sjedinjene Američke Države imati puno jači odgovor na ovu brutalnu agresiju nego što je za sada, da tako kažemo, nekim crtama ucrtano. Sad se čini kao da i svijet i Europa, kao da su svi iznenađeni što Putin se ne ponaša na način da poštuje nekakve konvencije i sve ono što su oni mislili da će on poštovati, i svi kažu da sad zapravo to ruši svjetski poredak. Pa svjetski poredak je srušen. Dakle, ovo što znamo je dekonstrukcija svjetskog poretka. Dakle, ovo su sada već i neke nove igre i neke nove kocke su podijeljene. Dakle, vjerojatno, dakle, ono što možemo zaključiti da Putin, ha, ima neki cilj, a to je vjerojatno, nažalost, neka podjela Ukrajine zapravo na dva dijela. Ono, tako ja to iščitam, ne moram biti u pravu. I onda ponovno vraćanje na pregovarački stol. Ponovo ima jedan adut gdje se Europa ni Amerika baš nije dovoljno spremala, to su vam, ponavljam, energenti, a isto tako je jedan dio rudnog bogatstva. No, međutim, ako ćete definitivno ekonomiju, sad malo zvuči čudno što ću reći, pretpostavljate, dakle, miru i sigurnosti, dakle, svijet neće dobro završiti. Dakle, nasilnicima treba stati na kraju nasilnicima. Koliko ove blage prema vama sankcije mogu imati posljedice? Nisam rekao blage, rekao sam djelomične. Djelomične sankcije mogu imati posljedice i ovakav odgovor Evrope i svijeta na druga potencijalna krizna tržišta. Pa mogu, nažalost, ohrabriti druge silnike da nastave istom pričom. Dakle, gledajte, Rusija će se vjerojatno vezati sad malo uz Kinu, sa većim izvozom energenata, ona će patiti, pa neće patiti dovoljno. Govorimo o ekonomiji. Znači, jedini način da maknete, da pokušate uvesti nekakvu, da tako kažemo, zdravu oporbu u rusko društvo, je zapravo da ih jako ekonomski kaznite. A ako ih nećete kazniti, to će se predugo će to trajati. Evo, toliko, hvala. Možda sam još, kako će se po vama ove sankcije odraziti na hrvatsko gospodarstvo? Očekujete li dodatno poskupljenje? Dakle, jednostavno. Što se tiče izravne izloženosti hrvatskog gospodarstva Rusiji, ona je u promilima. No, međutim, sekundarna izloženost kroz inflaciju, koja je inflacija troškova ili uvezena, inflacija je velika. Dakle, očekujem rast inflacije, dakle, zbog tako sekundarnog vala poskupljenja energenata u zapadnoj Europi, naša ekonomija je izvozna vezana uz Italiju, Njemačku, Austriju, deveta, recimo, Nizozemska, kao naš trgovinski partner. Dakle, očekujem problem s inflacijom, očekujem da vlada dalje nastavi s fiskalnom, te s poreznom politikom,
kako bi ublažila, dakle, efekt porasta cijena. Tercijalno, ako se situacija u skorom vremenu ne smiri, dakle, zbog pada potencijalne kupovne moći stanovnika Europske unije, koji su naši tradicionalni gosti u turizmu, možemo imati određen efekt na manju turističku potrošnju, a znamo da nam je turizam generira oko 20% bruto društvenog proizvoda. Eto, hvala.